Plansko širenje Zagreba južno od Save uz njezinu desnu obalu počelo je tek polovicom 50. godina 20. stoljeća. Zbog toga je za vezu s novim dijelovima grada bilo potrebno izgraditi i nove mostove. Dotada se u zagrebačka prigradska naselja s one strane Save moglo doći samo sa zapadne strane, preko staroga Savskog mosta izgrađenog još 1892. godine. Poslije Drugog svjetskog rata, na mjestu današnjega Novog Zagreba, nalazile su se jaruge, bare i livade za ispašu stoke. Njih su uskoro počela zamjenjivati suvremena i urbanizirana gradska naselja, na čemu je ustrajao jedan od najvećih zagrebačkih gradonačelnika, Večeslav Holjevac. Veliki korak učinjen je 3. rujna 1959. kada je svečano otvoren Most Slobode, dug 372 i širok 20 metara, djelo arhitekta Krune Tonkovića. Koliko je Holjevac bio u sukobu s beogradskim vlastima, najbolje svjedoči podatak da je Most Slobode sagrađen bez građevinske dozvole, jer ju je mogao odobriti samo Beograd. Uz njegovu izgradnju vezana je još jedna zanimljivost. Na mjestu gdje se kopao savski šljunak za betoniranje, nastalo je danas poznato jezero Bundek. Povezivanje Novoga Zagreba nastavljeno je u sljedećih 20 godina, izgradnjom još dvaju mostova. Mosta mladosti 1973. i Jadranskog mosta 1981. To je omogućilo brzo i kvalitetno prometovanje javnog gradskog prijevoza, posebice izgradnjom tramvajske pruge preko Mosta mladosti, koja je svečano puštena u promet potkraj 1979. Godine 1994. na križanju Slavonske avenije i ulice Hrvatske bratske zajednice, upravo nasuprot Mosta Slobode, gradonačelniku Holjevcu podignut je spomenik, u znak zahvalnosti za njegov velik doprinos izgradnji Novog Zagreba.